Nakon svega onoga što sam jednako kao i vi slušao na današnjoj tiskovnoj konferenciji HDZ-a i partnera, meni je to apsolutno djelovalo kao nekakav paralelni svemir. Pa zar oni doista misle da u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i mi svi ostali ne živimo ovih 12 godina i da mi nismo svjesni svega onoga što nam je bilo višekratno obećavano, a ne ispunjeno. Danas je to bio pokušaj hvaljenja ničim. Dakle, jednostavno je iziskivalo ovakvu vrstu reakcije. Drago mi je da ste me nazvali, premda zaista nemam što posebnije reći od onoga što je napisano. Kada bi to bilo onako kao što je nama pokušalo biti protumačeno, ja vjerujte mi uopće ne bi sudjelovao na ovim izborima. Ali s obzirom da nije, vjerujem da će to i građani prepoznati i da ćemo donijeti promjenu u županiju na skorijim izborima.